3, 2, 1. Ne, ovo nije odbrojavanje do ponoći, već ulaska u božićnu bajku. Paljenjem lampica na Trsatskom kaštelu označen je početak adventa. Sviđa mi se cijela ova atmosfera, još ovako kad je s lampicama, onda je zaista bajkovit. Ono, i ovaj pogled na rijeku je nešto najljepše. Najviše mi se sviđa što sam ovdje sa svojim dragim prijateljima. Meni je tu lijepo igrati s prijateljima i gledati lampice. A je li imaš ti neku želju za djeda božićnjaka? Želim da mi dorijece slatkiša. Sve je predivno i u duhu Božića, tako da je to. Evo, kako biste opisali ovaj advent u tri riječi na Trsatu? Čaroban, ne znam, mirisan, meni baš eto, i razigran. Kako i ne bi mirisalo, od kuhanog vina do omiljenih fritula. Ako vam to ne bude dovoljno, onda zasigurno ne smijete zaobići poštanski ured djeda Božićnjaka, gdje će vas se dočekati ni više ni manje nego s keksićima. Osim slatkih zalogaja, pišu se i pisma, jer nijedan Božić ne može proći bez darova. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Znaš da mi je drago da sam te upoznao? Da. Ti si ovako jedna posebna cura. Za sve mališane ima i poruku. Da mi dođu u posjet, da pričamo, da mi ostave svoja pisma, pa da onda vidimo kakav je ko bio, kome ćemo donijeti neki poklon, neki dar. Ali djedica uvijek za svako dijete ima neki dar. Unatoč niskim temperaturama koje je donio sa sjevernog pola, atmosfera je bila i više nego topla. Kaštel je sam po sebi, inače i bez dekoracije, jedno od najposjećenijih mjesta u gradu Rijeci, pogotovo u turističkom smislu, ali ovakvu bajku, ovakvu čaroliju, mislim da nema u Hrvatskoj. Da ovakvu čaroliju možete doživjeti samo u gradu koji teče, ili bolje rečeno, gradu koji svijetli, ovo je dokaz. Najljepše lampice na svijetu!